Na 200. sjednici Povjerenstva za odlučivanje o sukobu interesa raspravljalo se o slučaju Mata Frankovića, dubrovačkog gradonačelnika i saborskog zastupnika. Sjednica je održana utorak 17. siječnja, iako odluke još nisu objavljene na njihovim stranicama, Franković je na Facebooku pohvalio kako je povjerenstvo potvrdilo ispravnost njegovog rada. Riječ je o prijavi zbog toga što je na mjesto pročelnika za financije zaposlio Antu Vojvodića, svog vjenčanog kuma koji je prije toga bio direktor Libertasa. Ja se slažem sa tvojim uvjerenjem. Ne bi u toj Frankovićevoj objavi bilo ništa sporno da on zapravo nije prozvao one koji su ga prijavili. Eto, ispali su smiješni jer je povjerenstvo donijelo odluku u njegovu korist. Generalno gledajući, većina političara ili javnih osoba koje obavljaju više javnih funkcija od povjerenstva traže mišljenje kako bi se osigurali da ne krše zakone, to jest da zbog pojedinih funkcija koje obnašaju nisu u sukobu interesa. Učinio je to Maro Kristić kad je prije 5 godina htio na čelo Luke Dubrovnik. Pitao je povjerenstvo i rekli su mu da ne može jer je bio saborski zastupnik. A netom nakon njega povjerenstvo je tek nakon prijave donijelo odluku kako je tadašnji i aktualni koalicijski partner vladajućih, čelnik Dustre Željko Raguž, bio u sukobu interesa u doba kad je bio zamjenik gradonačelnika Vlahušića. Kristić je to osudio sljedećim riječima. Za vrijeme dok sam bio u Saboru su padale vlade radi puno manjih sukoba interesa. Ja nisam ovdje očekivao da ta koalicija bude razvrgnuta, ali sam u najmanju ruku očekivao nekakvu reakciju gradonačelnika ili predsjednika gradskog vijeća u kojem će oni osuditi taj čin da se 5 puta zaredom nalaziš u nekakvom sukobu interesa i da prije toga budeš u sukobu interesa da to ignoriraš. Ali evo, to je njihov problem, moje je samo da prokomentiram. Raguž nije bio u problemu jer je nastupila zastara, no brojni drugi jesu. Upravo zbog sukoba interesa svoje supruga otišao je Tomislav Karamarko, no ne i Raguž koji smatra da u svemu nema ništa sporno. No, ja ovdje ne vidim ništa strašno, s obzirom da nisam ja bio inicijator toga, već ne znam, to su trebale znati, ako su uopće trebale, vidjet ćemo kako će biti krajnje rješenje, računovodstvo i pravne službe grada. No vratimo se na Frankovića. Na istoj sjednici kad se odlučivalo o njegovom slučaju, bilo je riječi o mogućim sukobima interesa kod zagrebačkog gradonačelnika Tomislava Tomaševića, predsjednika vlade Andreja Plenkovića pa i predsjednika Hrvatskog sabora Gordana Jandrokovića. Nitko od njih nije prozvao one koji su ih prijavili, jer povjerenstvo je to koje provjerava i po potrebi ukazuje na sukob interesa. A našem je gradonačelniku čini se upravo to još jedan povod da pokaže svijetu kako ga pojedinci ne vole pa koriste povjerenstvo za osobne obračune. A zapravo je riječ samo o provjeri zakonitosti što je Franković vjerojatno sam trebao učiniti i prije nego što je u listopadu 2021. kumu Vojvodiću dao pročelničko mjesto. Nakon javnog natječaja, podrazumijeva se. Povjerenstvo dakle neće pokrenuti nikakav postupak i to zato što dužnosnik, to jest Franković, nije donio odluku samostalno već temeljem prijedloga posebnog povjerenstva u javnom natječaju u kojem je bio jedini kandidat. A tko sastavlja i imenuje takva povjerenstva, prosudite sami. Thank you.